Prvo mi je iznimno žao što ovdje nema gospodina Tušeka koji je pohvalio ovo izvješće i rekao kako je na njegovom odboru to bilo pozdravljeno kao odlično izvješće, da u tom izvješću se vide svi podaci i da takva izvješća treba primati i dalje. Ja moram priznati, ovo izvješće pokazuje nešto. Pokazuje, kolege su govorili ovdje u općenitim brojevima, vjerojatno se nikome nije dalo točno ići pogledat šta stoji iza svih ovih brojeva, sitno su natipkani, ali recimo šta stoji iza ovih brojeva. Stoji recimo da tjestenina koju su robne zalihe nabavile košta 123 kune po kilogramu. Ja sam otišao dole u Spar ispod kuće, išao sam pogledat koliko košta najskuplja tjestenina. Najskuplja tjestenina vam je nekakvih 4,5 eura za pola kile, znači 9 eura kila posebno pakirana mašnica proizvedena od nekakvog čudnog brašna, ali evo toliko košta najskuplja tjestenina koju sam ja pronašao u Gradu Zagrebu. Robne zalihe su nabavile po 123 kune i 75 lipa. A onda nakon toga imate sir u listićima. Znate, to vam je onaj sir onako pakiran ko za tost. 80 kuna po kili. Znate pošto vam je znači govorimo o 2021. Prije inflacije. Znate pošto vam je sada u dućanu taj sir po kili? 65-70 kuna. Onda imate nekakve CSO pakete, to su oni gdje bi trebali preživjeti cijeli dan, 60 kuna po kili. 60 kuna po komadu, što čak možda i nije previše. I onda dolazi meni najzanimljiviji podatak, a to je džem miješani. 4.500 kuna po kilogramu. Molim vas, od kojeg voća miješanog ste radili džem da košta 4.500 kuna po kilogramu? Evo ovako piše, 898.000 kuna za 200 kilograma. To je u ovim podacima koje je kolegica prije mene govorila, prehrambeni, neprehrambeni proizvodi i tako dalje šta je potrošeno. A onda idemo malo dalje, ovi neprehrambeni proizvodi, ako izuzmemo ove višenamjenske autocisterne za prijevoz vode po 1,5 milijun kuna, što je 200.000 eura, pod brojem 3 imate baterijski sjekač. Znate šta vam je to? To su vam ona škare u koju stavite akumulatorčić mali i onda možete sjeći masline, možete sjeći voćke ili ako su najbolje i najkvalitetnije škare onda služe u pravilu za sječu lima. Ja otišao jučer na internet, potražio najskuplje i našao najskuplje. Znate koliko koštaju? 4.500 eura. Najskuplje 4.500 eura s PDV-om, a mi smo nabavili po komadu 13.400 eura. Možete se dići pa odgovori. Nemojte me dovesti u neugodan. Za sječu metala. Nemojte me dovesti u neugodan položaj, molim vas. A ja govorim. Govorite, ali u mikrofon. To je ono što iz ovog izvješća možete vidjeti. Nakon toga odete na stranicu 16 i na toj istoj stranici 16 pogledate pošto su isti ovi proizvodi prodani, odnosno razduženi. Ja se u potpunosti mogu složiti sa time što je državni tajnik rekao, da pošto ste unijeli u robne zalihe, poto iznosite. Ali onda zamislite ako su ovo rezerve nabavljene daleko ranije, onda su vjerojatno i bile nešto niže cijene, a cijene koje se nalaze po kojima su razdužene su de facto upola manje
od ovih cijena po kojoj su nabavljeni. Zašto sam rekao da se radi o 2021.? Zato što tada nije bilo ove famozne inflacije, pa nije bilo ovog rasta cijena, nismo još ušli u Europu, pa svi ovi brojevi nekako ne bi trebali biti ovakvi. Ali što još možete vidjeti iz ovog izvješća? Kad je bilo ono prošlo izvješće, državni tajnik će se prisjetiti o čemu sam tada govorio. Tada sam govorio o jednom avionu koji je doletio iz Kine i koji je tada koštao 6 puta više nego isti takav avion da ga iznajmite putnički. I tada mi je jedan član odbora, tada sam bio član Odbora za gospodarstvo koji se bavio zrakoplovstvom, između ostalog rekao kako to nije točno što sam ja tamo rekao, pa je išao provjeravati, pa je došao do zaključka da nije baš krivo to što sam ja rekao, ali da su okolnosti takve da smo to trebali platiti i tada je državni tajnik to ovdje i objašnjavao da je to bilo vrijeme kada avioni nisu letili. A ja vas ovdje pitam, tjestenina po 123 kune, džem po 4.500 kuna. Možemo dalje razgovarati da nabavljamo kontejnere stambene, kao što je rekla kolegica Anka Mrak-Taritaš, i onda ispadne da cijene po kojima ih ovdje nabavljamo su praktički identične cijenama po kojima možete sutra nazvati. Mene strašno zanima je li to s PDV-om, bez PDV-a kad se radi o robnim zalihama, jer kad se radi o nafti onda nafta se vodi nutra bez trošarina i bez svih troškova, pa je onda cijena dizela koji smo nabavili bila 3,7 kuna i po isto toliko smo ga prodali te 2021. kad je cijena na tržištu bila nebu pod oblake. Neko je imao malo sreće da ga u tom trenutku kupi. To se vidi iz ovoga. Zato je ovo izvješće dobro. Ja moram priznati, ako su godinu dana štelali pa podaci izgledaju ovako, što bi bilo da ih nisu štelali? Što bi bilo da Vlada ovo nije pregledala? Šta bismo onda tek pročitali unutra? I cijela ova priča, ja se namjerno nisam htio dotaknuti ovog covida, Mihalića, maski. Sve državne institucije su se do sada, koliko sam ja shvatio, očitovale da sa tim njegovim covid testovima nisu imali ništa, nitko ih nije kupio, on ih je uvezo, napravio i napravio 40 milijuna posla s njima. E sad mene zanima onda kome ih je prodao? Ako ih nije prodao državi, a država je praktički bila jedini korisnik toga. Nitko drugi nije bio korisnik. Ja ne znam da je netko od nas nabavljao od veledrogerija sebi testove. Kupili smo ih ili u ljekarni i u pravilu te ljekarne nabavljaju od renomiranih, odnosno u početku su dobijali od države. Dobili bismo ih kod doktora ili možda tu u Saboru kad smo se trebali testirati, pa nije to valjda netko donosio onako u torbici. To je država nabavljala. Ministar je ovdje sa ove govornice objašnjavao koliko košta. Ja se moram priznat, sjećam da je govorio o nekakvih 8 kuna, ovdje vidim da je cijena nekakvih 12, 13, ali dobro. Znači nije nitko privatno kupio za 40 milijuna testova. Država ih je kupila. Samo je pitanje kroz koji kanal ih je kupila, a platili su ih svi građani. I to lažnih testova. Znači testova koji nisu detektirali koronu. To vam govori izvješće o strateškim robnim zalihama, a sad ću reći na kraju ono što je logički trebalo reći na početku, koja je funkcija tih strateških robnih zaliha. Da služe u trenutku kada su najpotrebnije. Znate šta je u ovoj državi najčešći slučaj? Da sve imamo dok nam ne treba, a kad nam zatreba onda toga za čudo nema. Evo, hvala lijepo.